Legend Fest Lukavec naziv je nove izložbe otvorene u prostorijama turističke zajednice Zagrebačke županije koja najavljuje istoimeni festival narodnih priča, mitova i legendi Zagrebačke županije. Manifestacija je prošle godine održana prvi put u Zagrebačkoj županiji, ali postoji već 10 godina i održava se u jednom malom gradiću u Istri koji se zove Pićan. Ove godine imaju 10. obljetnicu. Inače organizira, inicijalno je zamislila i organizirala u suradnji sa općinom Pićan, udruga Val kulture, koja se spojila, i to očito prilično dobro, bez neke lažne skromnosti, sa muzejem Turopolja i vrlo uspješno održan prvi Legend Fest u Lukavcu prošle godine. Legend Fest će se održati ovog vikenda u starom gradu Lukavcu, srcu Turopolja, a tijekom 2 dana posjetitelje čeka zanimljiv program prepun raznih događanja. Ove godine očekuje nas 30. i 31. petog od 16 do otprilike 23 sata, preko 50 programa, preko 200 izvođača, izložbi, glazbenog programa, puno radionica, puno performansa, uključilo se strašno puno umjetnika, jako puno udruga sa područja Zagrebačke županije. Imamo veliki bogat program i vjerujemo da ćemo zainteresirati posjetitelje i da će provesti ugodna 2 dana. U Lukavcu. Svake godine Legend Fest ima i određenu glavnu temu, pa su tako nakon prošlogodišnjih moguta na red ove godine došle vještice, to jest coprnice. Ono što je temeljna baza ovog festivala je poticanje na zaštitu nematerijalne kulturne baštine, odnosno na očuvanje starih mitova, priča, legendi koje kruže ne samo Turopoljem, nego i Zagrebačkom županijom, bez obzira što nam je centralno mjesto održavanja u Turopolju. Atmosferu Legend Festa organizatori su nastojali dočarati ovom izložbom, pa su tako uz razne slike i fotografije napravili i jednu audiovizualnu pozivnicu za sve zainteresirane. Ja bih rekla da je to na jedan moderan način prikaz manifestacije koja zapravo seže jako daleko u prošlost. Jel, to je sad jedna zgodna sinteza modernog i nečeg okultnog, nešto magičnog što je danas vrlo zanimljivo, pogotovo za mlade. Inače, o coprnicama je pisala i poznata spisateljica Marija Jurić-Zagorka, čije se fotografije također nalaze na izložbi koju možete razgledati do 30. lipnja.